Petarunda. Uf. Rekla mi je supruga kada sam išao komentirati ovaj meč večeras, kaže ti ideš komentirat, ne boksat, ne boksat. Koliko Adamek zadržava više brzine, brzine u pokretima i izmicanjima u ovim idućim, opet udarac preko ruke. Bože, bože, bože. Iako je mrvicu manje ubojit nego u prve dvije runde. Ipak je to sad već peta runda gdje Vitali mrvicu izgubio svoje snage. Iako Vitali je izjavio da je izuzetno dobro spreman za ovaj meč, lakši je, skinuo je 3 kila u odnosu na zadnje par mečeve. Vitali može biti ne znam koliko spreman, ali on je jednostavno velik, visok čovjek koji troši jako puno energije po svakoj rundi. I jednostavno, boksač, manji boksač, mora biti spremni u smislu kondicionalno. Pogodio ga je ponovo. Je. Pogodio ga je ponovo po sred lica. To je sad ta izmjena na koju Adamek narikao kad boksa sa manjim boksačima. Ne, to se ne smije dozvoliti. To je gotov meč. Je li Adamek ovdje uzdrman? Da, uzdrman je ponovo. I sad je opet i od tog kada primi udarac u glavu, točno se vidi kako mu padnu refleksi, kako mu se uspore pokreti, kako su mu udarci spori, neprecizni. Klecnula je još jedna noga. Prošao je još jedan udarac kroz ovaj gard. Mozak je jedan osjetljiv organ i kada primiš udarac koji je knockdown, to je jedan mali potres mozga, a svaki potres mozga je narušio nekakve njegove funkcije i njegove sposobnosti za nekog, barem nekog kraće vrijeme, ako ne duže. Teških još pola minute za Adame, ako ovako se nastavi. Teških pola minute. Jer mi smo vidjeli Adama koji je mečeve gdje on ovako izmijenjuje udarce sa poluteškašima gdje to diže publiku na noge. Ovdje njega može dići s nogu. Takva je izmjena udara. Kratko, opet kratko, kratko. Rekao bi